U prvom dijelu računa centracije riješili smo novi deplasman broda, koordinate centra gravitacije nakon ukrcajnih operacija XG i KG i riješili smo početnu poprečnu metacetasku visinu ispravljenu za utjecaj slobodnih površina. U drugom dijelu računa centracije rješavamo nove gazove na pramcu i krmi te konstruiramo krivulju poluga statičke stabilnosti. Podsjetimo se, dobili smo da je novi gaz 16.961. Na temelju tog podatka ulazimo u hidrostatske tablice i očitavamo srednji gaz, jedinični moment rima koji iznosi 18.750, visinu metacentra iznad kobilice 8,33 metra, udaljenost težišta uzgona od krmene osnovice 69,31 i udaljenost težišta plovnosti od krmene osnovice 66,32 metra. Srednji gaz je zadan u fitima, nama treba u metrima, množimo fite sa 0,3048 i dobivamo da je novi gaz našeg broda za ovaj deplasman 7,92 metra. Sad kad imamo ove podatke, možemo izračunati ukupni trim broda. Ukupni trim broda je deplasman puta poluga trima kroz jedinični moment trima. Poluga trima je razlika između udaljenosti od krmene osnovice pa do centra gravitacije i centra uzgona. Ukoliko je poluga trima negativna, to znači da je brod zatežan, odnosno da je krma dublje uronjena od pramca. Kako smo mi dobili da je XG 68,65, a XB smo izvukli iz hidrostatskih tablica za naš deplasman da je 69,31, ovaj minus ovaj nam daje negativnu vrijednost od minus 0,6542, odnosno naš brod je zatežan. Deplasman pomnožen sa polugom trima i podijeljen sa jediničnim momentom trima daje nam ukupnu promjenu trima od minus 0,5918 metara. Ovu ukupnu promjenu trima trebamo podijeliti na promjenu na pramcu i promjenu na krmi. Da bi to izračunali, moramo odrediti krakove od krmene osnovice do centra plovnosti i od centra plovnosti do pramčane osnovice. Od krmene do centra plovnosti je XF, tako da će ovaj ostatak biti ukupna dužina broda između osnovica i oduzeto 66,32 XF vrijednost. LP vrijednost koristimo u formuli za izračun promjena trima na pramcu, a LK vrijednost koristimo u formuli za izračun promjena trima na krmi. Ukupnu promjenu trima množimo sa LP i dijelimo sa ukupnom dužinom broda između osnovica. I dobivamo minus 0,3011. Ukupna promjena trima, odnosno gaza, na krmi je ukupna promjena trima pomnožena sa LK, koji odgovara XF vrijednosti, i podijeljena sa ukupnom dužinom broda između osnovica 135 metara. I dobivamo da je TK minus 0,29 metara. Sada trebamo ove promjene dodati i oduzeti srednjem gazu. Kako je centar gravitacije više po krmi, odnosno poluga trima je negativna, onda ćemo promjenu na pramcu srednjem gazu dodati, a krmenu promjenu ćemo oduzeti. Međutim, kako nam je promjena gaza, odnosno trima na pramcu, negativna, plus i minus daju minus i gaz na pramcu se smanjuje od srednjeg 7,92 na 7,62. Gaz na krmi će se povećati zato što minus i minus daju plus. 7,92 plus 0,29 daju nam novi gaz na krmi 8,21. I ako pogledamo prema vodenoj liniji, rekli smo da je brod zatežan, gaz na krmi mora biti veći od gaza na pramcu. Kad smo riješili gazove, sljedeće što moramo konstruirati je krivulja poluga statičke stabilnosti. Ovo je njen jedan klasični izgled i ima svoje osnovne elemente. Element koji nas interesira, a koji se radi i traži u računu centracije, je da provjerimo MG vrijednost korigiranu za utjecaj slobodnih površina. Dakle, da dobijemo sjecište tangente na početak krivulje i prvog radijana. Prvi radijan iznosi 57,3 stupnja. Da bi mogli dobiti ove referentne točke pomoću kojih ćemo nacrtati krivulju,
moramo riješiti ovu tablicu. Kn vrijednosti su zvučene iz tablica pantokrena i izoklina i one su nam zadane. Mi moramo izračunati Kg korigirano i pomnožiti ga sa sinusom odgovarajućeg kuta da bi dobili Gz vrijednost. Kn minus Kg korigirano pomnoženo sa sinusom kuta daje nam Gz vrijednost po ovoj ovdje tablici. Ove podatke o kutu i podatke o Gz vrijednosti unosimo u našu Gz krivulju. Na način da na donju liniju stavljamo kutove, a na gornju liniju upisivamo Gz vrijednosti razmjerno prema tablici. Na 10 stupnjeva imamo Gz vrijednost od 0,13, na 20 stupnjeva 0,38 i sad moramo to upisati. Idemo, na 10 stupnjeva stavljamo 0,13, na 20 stupnjeva stavljamo točku na 0,389, na 30 stupnjeva stavljamo na 0,61. Sad imamo ove točke koje nam čine našu krivulju, spajamo ih sa rukom da kreiramo krivulju i finalni izgled je ovo. Sad trebamo povući liniju prvog radijana na 57,3 stupnja, te povući tangentu na početak krivulje tako da sječe prvi radijan. Ovo je tangenta na početak krivulje. Sjecište između tangente na početak krivulje i prvog radijana naljevo moramo očitati i trebao bi biti, ako smo sve točno radili, identičan mg korigiranome. Mg korigirana nam je ispao 0,549 metara i ovdje vidimo da je to otprilike to. I s otim smo dokazali da smo točno izračunali. Ako su nam oba mg korigirana ispala slična, odnosno identična, dobar nam je račun centracije.